Gospodin Grabar Kitarović, da li je to sve što ste mogli skupiti na biračkom sceni ili di vi vidite još prostora da skupite glasova? za drugi krug. Prije svega, dobro večer vama i gledateljima. E, naravno da to nije sve. Bila su četiri kandidata, a u drugom krugu biti će očito dva kandidata. Kao što sam rekla... Sigurno dva. <laughs> sigurno dva. Ne dijelim birače ni na ljevicu, ni na desnicu. Obraćam se svim građanima Hrvatske i želim biti predsjednica svih građana Hrvatske. Jasno, sinoć je gospodin Kujundžić praktički dao do znanja da njegovih sto tisuća birača izađe da vama glas. Ali ostalo je tih nekih tristo tisuća znamo vaše stavove a praktički znamo da on zastupa sve od, suprotno od velikih stranaka i stranke koje vas podupire. Kako ćete vi zapravo pridobiti te birače? Ne bih se sasvim složila s vama u tome. E, kao prvo ponavljam, idem apsolutno na svaki glas. Mislim da u konačnici i gospodin Kujundžić i gospodin Sinčić i ja imali smo isti cilj. Iako su se naše metode razlikovale, međutim isti temeljni ciljevi je jedna drugčija, pravednija Hrvatska. E, I zbog toga mislim da će e, Sinčićevi birači isto tako razmisliti o tome koji im nudi jednu drugčiju, pravedniju, bolju Hrvatsku koja će se boriti za mlade, koja će mladima omogućiti posao, egzistenciju i to da ostane ovdje. Ali gospodin Sinčić je i tu kod nas u debati govorio protiv taj kuna, treba napraviti reviziju pretvore. Da li ste vi spremni na te koncesije? Pa, gledajte, spremna sam otvoriti bilo koje pitanje iz prošlosti, bilo kakvu reviziju svih zločina koji ne zastarijevaju. Osobno nisam sudjela niti u kakvoj privatizaciji. Možete pogledati moju imovinsku karticu. I u rad s bankama se Slaku... spremni ići, to najme i on traže. Spremna sam ući u bilo koju bitku za pravednost i pravedan život u Hrvatskoj, dakle da se dokaže ko je u pravu i da se dokaže istina i da se dokaže korupcija ako je postojala. Ali isto tako naravno zato moraju postojati stvarni dokaz. Jasno. U konačnici to će napraviti i druga tijela ove zemlje. Jasno. No, ako krenete prema centru, da li razmišljate o tom da može izgubiti nešto što ste sad imali? Pa glavite, da ne bi bilo razočaranih po, vid... Ponavljam vam, ne obraćam se niti centru, niti ljevice, niti desnici posebno. Obraćam se svim građanima. Želim bolji život u boljoj Hrvatskoj. Tvrdim da su naši najveći problemi egzistencijalne prirode. Duboka gospodarska i socijalna kriza. I ona nema preznaka ljevice ili desnice, muško ili žensko. Ona jednostavno pogađa sve naše građane. U redu, ali vaša kampanja izgleda kao da se borite za premijerku, a ne predsjednicu. To nije točno. Sasvim sam detaljno i dobro proučila ovlasti predsjednice. Predsjednica može biti korektiv u društvu, može biti moralna vertikala i one ovlasti koje postoje u ustavu od vanjske politike gdje možete raditi na gospodarskoj diplomaciji preko nacionalne sigurnosti, gospodarska kriza može uvijek prerasti u sigurnosnu krizu do činjenice da je predsjednica odgovorna za normalno i usklađeno funkcioniranje svih pologa državne vlasti. Sasvim je jasno da se i u području gospodarstva može napraviti jako puno. Dobro, shvatio sam u kojem smjeru će ići vaša kampanja za da pridobite još glasova, ali kako će izgledati vaša kampanja u srazu s vašim protukandidatom u rukavicama ili bez rukavica. Pa ne znam što bi to bilo u rukavicama ili bez rukavica. Mislim, ja nikada ne korekno... udram ispod pojasa. Nikada ne udram ispod pojasa, nikada ne idem na osobu, ne dam se uvući u takve igre, jednostavno ići će na to da moramo razmotriti ovih pet godina, što je bilo, što smo imali odnosno nismo imali, što je gospodin Josipović učinio odnosno nije učinio zašto tražiti? sljedećih pet godina, po čemu mislim da ima pravo na sljedećih pet godina i normalno uza sve to ono što nudim hrvatskom narodu, hrvatskim biračima, što je to što mislim, kako mislim da zemlju moramo i možemo izvući iz krize. Vi ste sebe predstavili, a i sinu ste rekli, nudim promjenu, ja sam promjena, ali ipak ste na političkoj sceni od 2004. Jesam, ali gledajte, morate sazrijevati i morate učiti i na svojim i na tuđim greškama. Morate, ne možete ući u neki posao, evo sjećam se kad sam pribute ušla u diplomaciju. E, ušla sam, a da nisam imala niti dana radnog iskustva i normalno bilo je vrlo teško u početku. Učila sam kroz posao, kroz ljude koji su davali dobre savjeti i kroz diplomatske priručnike. Ali onda, kad sam došla kasnije na Diplomatsku akademiju nekoliko godina kasnije, shvatila sam koliko sam kroz tu praksu, kroz život naučila. Pa ste vi u ovih deset godina puno naučili u ovom sustavu praktično. Naučila sam jako puno, da. Ne samo u ovom sustavu, Znam, jasno mi nego i vani kroz svoju inozemnu karijeru. Kandidatkinja ste HDZ-a, imaju birača koji nisu I skloni. I koalicije. I HDZ-ove koalicije, velike koalicije. Koja vi jamstvo možete njima dati garancije da ćete vi biti Kolinda Grabar Kitarović predsjednica, a ne Kolinda Grabar Kitarović predsjednica koja sluša predsjednika HDZ-a Tomislava Karamarka? Pa mislim da to i, i moja dosadašnja karijera dokazuje. Gledajte, u prvoj Vladi Ive Sanadra, činjenica, da, bila smo članica te Vlade. Ne, to I to storm, vrlo ne uspješna. Ne govorim... Ali ja sam otišla. Ja nisam htjela kompromitirati sebe e, i ono za što sam stajala, ne govorim tada o korupciji, govorim čisto o neslaganjima kad je riječ o vođenju države. Radije sam se distancirala i otišla i zabrala neku drugu karijeru. Zna znači u I ovom slučaju vi nećete nikoga slušati? Nikada nisam bila poslušnica. Jedino koga ću slušati je Hrvatski narod, Hrvatski birači. Jer ja sam njihov glas i oni koji su me birali njima odgovaram. Osvijestim se. Znači vi kao predsjednica nećete slušati Tomislava Karamarka ću Tomislava ne. Kramarka i Zorana Milanovića i sve ostale političare zato što ću raditi na političkom konsenzusu. Političkom konsenzusu svih stranaka da bismo mogli riješiti goruća pitanja ovoj zemlji. Ne možemo se više dijeliti, mi si to ne možemo dopustiti, ne može više biti mojih i njihovih i naših i njihovih, ne možemo se dijeliti ni po čemu. Svi moramo raditi u interesu zemlje. Gospodin Grbek Hitarović, hvala vam. Ovih dana ćemo se zasigurno puno družiti u konačnici i na sučeljavanju ovdje i na Novoj TV. Hvala vama, veselim se. I vi isto.